Dragi ljubitelji prirode, planinari, dobrodošli. Danas novi cilj, novi vrh, vrh broj 75, Jadićeva plan. Visok je 1416 metara i nalazi se u regiji broj 11 po klasifikaciji Hrvatskog planinarskog saveza, Sjeverni Velebit. Znači to je negdje na Sjevernom Velebitu još piše Senjsko Bilo, znači negdje u Senjskom Bilu, vjerojatno iznad Senja. Mi krećemo iz mjesta naselja, vjerojatno neko manje naselje na Sjevernom Velebitu iznad Senja, Žukalj. Znači neko selo Žukalj. To je Ličko-senjska županija. Očekujemo dobro toplo vrijeme, ljeto je, iako na tim visinama iznad 1000 metara vjerojatno neće biti prevruće. Evo, sad kao uvijek da vidimo našu komut rutu, znači gdje ćemo se parkirati i šta ćemo sve vidjeti. Da vidimo. Ruta, evo ga, Vrbroj 75, Jadićeva plan. Parkirat ćemo se znači ovdje negdje, kako da dođemo do tud, tako da od Žute Lokve ići ćemo ovom cestom prema Senju i ovdje negdje kod sela Perdasi, evo tu ćemo skrenuti. Ovdje, pa do sela Žukalj i tu negdje, evo tu je kraj puta, tu ćemo negdje parkirati se. I onda dalje idemo pješke. Očekivano vrijeme hoda 2 sata 26 minuta, 5,9 km, 380 metara uspona. Evo, Jadićeva plan. Većinom je alpski put, 3,94 km, znači neka staza vjerojatno alpska. Nepoznato 1,66 km. Profil uspona 12, 13, 19, 21, 23, 22... Pa ovaj ravni dio, i ovdje 16, 17, čim najveći uspon je na početku, onda je ravni dio i onda još neki srednji uspon do vrha. I povratak, či ne bi trebalo biti preteško, nemamo nigdje više od 20% uspona. Tako da trebalo bi biti ok. Od opreme uzet ćemo našu planinarsku majicu, planinarske hlače, jaknu u torbu za svaki slučaj. Uzet ćemo 2-3 litre vode vjerojatno, očekujemo dobro vrijeme, ljeto je i to bi bilo to. Evo ga, pa sad da vidimo gdje smo se to parkirali i krećemo na uspon. Stigli smo, evo parkirali smo se, vidite ovdje, apartmani Baja Žukalj, 50 metara. I sad idemo ovim tu putem gore. Kao i uvijek, evo pokrenut ćemo navigaciju. Ćemo mi to pokrenuti, navigation. Idemo mrvicu. Mrvicu smo dalje otišli automobil. Evo, pokrenuli smo praćenje. Crvena točka, vidite. Očitat će se. Evo. I sad idemo ovdje gore, pa krećemo na uspon Jadićeva plan. Evo ga, idemo. Penjemo se. Ovaj put je neoznačeni. Tako da sam malo iskrenuo krivo. Ali evo, mislim da ovdje gore u šumu moramo dalje. Ovdje je neka livada i tako, lijepo je. Zelenilo, Velebit i tako. Jedino što sam promašio put, čini. Ali ovdje gore... Sad uskoro bi trebali doći na onaj glavni put i dalje nastaviti normalno. Evo, pa idemo dalje, penjemo se. Evo nas i na glavnom markiranom putu, vidite oznake na stablima. U daljini lijevo i oltari piše na ovdje, blizu. Sad smo stigli na ovaj neki glavni put. Ovdje je isto neka oznaka, oltari. Znači sad idemo ovdje tamo, ne znam, vidjet ćemo da li idemo desno ili idemo ravno. Ima li kakva oznaka? Izgleda da idemo desno. I gore vidimo oznaku. Znači ovdje samo prolazimo,
preko ovog nekog glavnog puta. Evo, tu je planinarska oznaka. Znači idemo ovdje gore. Pa idemo dalje, penjemo se. Ovdje u šumi nailazimo na pogletna vjetrenjače, vidite. I dolje lijevo se vidi, mislim da je to novi vinodolski ili tako nešto. Znači ovo su vjetrenjače iznad novog vinodolskog. Evo, ovdje kroz šumu čak imamo pogled na vinodolski i na vjetrenjače. Evo vidite. S vrha navodno nema pogleda, tako da ako će biti kakvi dobar pogled ili nešto zanimljivo ćemo vidjeti, onda ću vam snimiti kao što su ove vjetrenjače, budući da nemamo na vrhu pogleda. Evo, pa idemo dalje, penjemo se. Stigli smo ovim dolje putem, evo ga, izlazimo opet na jednu široku cestu. Vidite ovdje znak za povratak. Evo i sad, nakon ovih početnih uspona, dosta smo se penjali, sad dolazi jedan ravniji dio. Evo, lijevo je Sijasete, a desno je Jadićeva plan, to je naš cilj. Evo, pa sad idemo jedan dio, mislim da po ovom ravnijem putu, i onda idemo desno, završni uspon do Jadićeve plane. Pretpostavljam, pa ćemo vidjeti, jer ja isto nikad još nisam ovdje bio. Ovo je prvi put, istražujemo. Dosta je zabačeni krajolik. Dosta se samo od glavne ceste vozimo, kamo li pak ovdje u šumu. Ovdje nema nikoga i ničega. Ali evo, nastavljamo dalje, idemo sad ovim ravnim dijelom, ovdje je jako lagano hodat. Pa onda imamo zadnji uspon do vrha. Na usponu, evo, moramo preći jednu livadu. Vidite kakva je to livada, ovdje usred uspona. Trava je dosta visoka, ali vidim da ide ovuda nekud staza, i tamo na drvu, i tamo u šumi na drvu su oznake. Evo. Tako da sad moramo tu livadu proći. Usred šume, predivna livada, osunčana. Imamo čak i avion jedan, što je u ovo doba korone velika rijetkost. Pa idemo, još malo pa skrećemo desno do baš onog zadnjeg uspona. Čudno kako tu nema šume. Ovdje je više. Više su koprive nego ja, vidite one tamo dio. Idemo dalje. I još jedna livada. Evo, stigli smo pokraj ovog drveta. I dolje i šume. I ovdje se nalazi još jedna velika livada. Usred šume. Vidite. I ovdje na sred livade se nalazi znak Šijaset, 3 sata, Krajačeva kuća 1 sat i 15 minuta, Jadićeva plan 20 minuta. Znači sad idemo, evo ga ovuda, tamo negdje u šumu, posljednji uspon do Jadićeve plani, evo vidim tamo lijevo na drvu je oznaka, znači tamo. 20 minuta, evo ga. Tu vjerojatno puno ljudi dolazi, ovo od Krajačeve kuće, 1 sat i 15 minuta. I ovaj put iz Žuklja izgleda da je manje se hoda, manje je u Tabani. Iz sela Žuklji, tak nešto. Evo pa sad idemo ovdje po livadi. Tamo u šumu. Penjemo se do Jadićeve plani i evo ovdje je još kao u doba dinosaura.
Sve je puno raslinja i to po metar, metar i pol visokog raslinja. Vidite kako se provlačimo kroz ogromne paprati. I tako je svugdje. Sve je u tim velikim papratima. Samo na drvu vidimo oznake kako trebamo ići. Uspon ovdje do vrha je dobro označen. Početak je lošije, ali ovdje do vrha je dobro. I staza je vidljivija, jedino što je obrasla. Vidite, do pojasa, čak do prsa, na nekim dijelovima nam sežu ove paprati. Evo, i sad sljedeće smo na vrhu. Da, evo nas, vrh Jadićeva plan. Stigli smo usred ove džungle, evo ga kamenje. Toliko koliko je tu paprati, toliko nikad u životu niste vidjeli. I to ogromne paprati. Po metar i pol visoke. Evo, vrh je kameni. I čak ima malo i pogleda, sad ću vam pokazati. Evo ovdje s ovog jednog dijela. Evo imamo malo i pogled. Dolje. Mislim da je ono Rab ili Krk. Lijevo se vidi kamena stijena. A tamo u daljini mislim da je Mali Lošinj. Ono brdo, ona uzisina. Evo malo se vidi. Ovdje se malo kroz šumu vidi. A valjda Krk ili nešto tako. Evo. Probat ću doći ovdje dolje. Ovdje tu, pa vam još pokazati ako se vidi išta odavde prema tamo. A sad evo ovdje po kamenju. Idemo da vidite natpis, žig i sve to se nalazi ovdje. Evo ovdje je bio neki natpis, ali sad se više ne vidi pročitati. Isprala ga sol, vjetar, kiša, pa možda i malo morske soli. Evo ga. Idemo još ovdje, moram paziti preko kamenja. Tako. A evo vam još jedan odavde pogled. Vidite dolje, vrhovi Velebita. Šiljci, ovi kameni i tamo je otok. Mislim da je Rab. 90% sam siguran da je Rab. Evo ga, ovako. Znači tu je bio taj natpis. A ovdje se sad vidi malo natpis Jadića plan, vidite. Tu. I ovdje se nalazi kutija. Vjerojatno za upis ili nešto. Evo vidite kutija. Ovo dolje vidimo guštera na kamenu ispod kutije. Vidite ga? I sad kada se ovdje malo spustim. Ovuda. Pa idemo ovako ovuda. Evo vidite to. To vam je taj vrh. Uspio sam. Evo, pogled na Velebiti na Rab. Gore vidimo radar, onaj kod Zavižana, ja mislim. No, lijevo, gotovo kod samih ovih grana. Najljeviji dio. Idemo sad ovako, ovako. Tako, ovdje se kamen malo njiše. Tako. Ovako. Evo, sad smo niže, isto je kamenje. To je s tim kamenjima problem. 90 njih je... Ili 100 ih je čvrsto i onda jedan se nije čvrsti, stanete na njega ko da je čvrsti i izvrnete se. Znači tu je kutija, vjerojatno se možete upisati, ne znam, ja se ne upisujem pa neću ni gledati.
ovdje, ovdje kad stignete kroz ovu prašumu, tu je natpis Jadića plan, mislim da piše 1417 metara i ovdje je žik odmah. Vidite ovaj žik u krugu, nije onaj trokutasti klasični. Da vidimo rutu. Vidimo rutu ovdje u hladovini. Možda će se vidjeti. Evo vidite, Jadićeva plan. Nadam se da se vidi. 1416. A ovdje na kamenu piše 1417. Evo ovo crveno je kud smo hodali. Tu iz sela Žukalji nismo išli ovaj cijeli krug. Tu. Tu je sve u papratima. Znači tako, evo. Idemo sad probati vidjeti onaj pogled od tamo. Ako se vidi možda Kvarnerski zaljev. Jer ima na mjestima se kroz... Na mjestima se kroz šumu, kroz drveće vidi malo prema Vinodolskom i tamo Kvarnerski zaljev. A ovdje se baš i ne vidi. Svrha. Je to užasni ti kameni. Nikad ne znate na kakvog ćete stati. Spuštanje. Tako, tako. I ti se naravno tresiš. Koji si mi najbitniji. I ti se tresiš. Ja. Užas, užas. I evo nas. I evo nas na ovim kamenima. Evo, ovo je najviše desno što možemo vidjeti. Dalje je vjerojatno Krk. I u daljini je možda Cres. I lijevo Lošinj. Da, da, to je to. Evo, pogled na vrh iz ovog kuta. I tamo smo stigli. Vidimo ovako. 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 Ovako, ovako, ovako. Da li je ovaj možda još više lijevo? Ne, ne možemo više ništa dobiti. To je taj pogled. Ne znam da vidite, tu je i puno kukaca. Sve obraslo. Papratima i koprivama i trnjem. I puno je kukaca. Evo, došao sam najviše lijevo što sam mogao. Da se ova tu, ne znam, neki desetak stabala, da se poruši, onda bi bio predivan pogled tamo prema Kvarneru. Da bi vidjeli cijeli Kvarnerski zaljev, tako mi se čini. Evo, još jednom pogled ovaj. Evo, sad ću kao i inače, sad ja uzmem žik, slikam se. Hajde, su oni. Nestabilni kameni. Ovaj glavni je nestabilni, to je užas. Moram prek nekog drugog da se ne polomim. Idemo ovako, ovako. Ovako, ovako, ovako. Ovdje spustimo. Evo ga. O, da, ima ovdje još malo pogleda.
Ovdje je čak dobar pogled. Prema Krku je, sad vidimo ovo desno je Krk. Baška voda, vidi se unutra u kotlini. Vidite? A onda je ovo lijevo Goli otok ili nešto tako. Da, baš moramo po svim kamenima proći da bismo sve otkrili i pronašli. Evo vidite, kud sam se sve spustio. Sve po ovim kamenima, tamo je natpis Jadića plan. I gore smo bili i ovdje dolje. Sad su ovi već sumnjivi kameni. Da se ne otkruhnu prema dolje. Ovdje je već teško. Da, nije tu tako teško koliko je problem s kamerom kad ja držim kameru. Ali, dalje, ajde, nećemo onda ići dalje niš. Ovdje još imate, evo, lijep pohod. Evo, na more. Pogled na more. I to vam je vrh. Evo, vjerojatno puno vas nikad neće ovdje doći. Nije neki popularan vrh, ali evo, puno kamenja usred prašume, pune raslinja. Evo, čak su i tu u kamenu paprati. Evo ga. I sad ja idem uzeti žig, slikam se i onda se vraćamo. Evo ga, to je to. Uzeli smo žig, slikali smo se. Malo smo vidjeli panoramu, malo smo odmorili, evo, to je bilo to Jadićeva plan. Evo tuljac gdje se možete upisati, ovdje je natpis, žig, lijevo od slova J. Evo da vidite malo i mene. Jadićeva plan. Kamena gromada usred prašume. Malo se teže dođe do žiga. Ovako. Al može se ovdje čak spoda, ja sam se ovdje preko kamena verao i penjao, a može se i odavde stisnuti žig. I sad se vraćamo ovdje. Ovdje. Kroz ovu prašumu. Znači ovdje ako dođete, rijetko gdje ćete vidjeti toliko raslinja i toliko paprati, kopriva, trnja i svega toga. Evo, sad se spuštamo kroz to raslinje do one livade, kroz to veliko raslinje. I onda idemo lijevo i dalje dolje. Evo, pa idemo dalje, spuštamo se. Spuštamo se kroz prašumu. Evo koliko je raslinja. Mislim da ste već primijetili koje je glavno obilježje Jadićevog plana. A to je puno raslinja. Eto, evo ga. Meni do ramena čak. Na dijelove. Evo kud se moramo probijati. Evo ga. Malo da dobijete vi ugođaj. I puno je kukaca i svega. Sreće da je jučer bio vikend,
pa su sigurno ljudi bili ovdje, neki planinari prošli, inače bi bilo užasno ići, sad se barem vidi staza, ako ništa drugo. Kroz ovo visoko raslinje. Evo, i onda ovako malo opet uđete u šumu, iako je u šumi visoko raslinje. Pa onda opet malo na otvoreno. Znači sad hodamo zajedno. Zajedno se vraćamo s Jadićeve plani. Probijamo se kroz džunglu. Evo oznake na drveću, vidite. Vrh je dobro označen, mora se priznati. Jedno početak dolje je loši. I ponegdje ima stara, ona izbljedila oznaka koju bi trebalo osvježiti malo. Evo. Pa idemo dalje, spuštamo se. Sišli smo sa samog vrha i sad ćemo na ovu livadu dolje. Morat se spustiti i kod onog, vidite, znak, smjerokaz ovaj crveni, kod smjerokaza mi idemo lijevo. A ovdje možda malo vidite, a dolje se vidi, je li to Baška na Krku ili tako nešto. Da, vjerojatno. To je Krk i Baška voda dolje u uvali. Ovako uživo se vidi dosta dobro, ne znam koliko će se vidjeti na kameri. Ali evo, snimio sam vam pa ako se vidi dobro. Pa idemo dalje sad do znaka i onda lijevo i kroz šumu i spuštamo se. Izlazimo iz šume i sad dolazimo do onog ravnog dijela, do puta. Tu je najlakši dio. Hodate po širokom ravnom putu. Super navoženi sve. Tu je bolji put nego do nekih mjesta naseljenih. Ovaj šumski put je bolji. Vidite. Drva ruše tu i kamioni vjerojatno dolaze i sve. Stvarno širok put. I sad se po tom putu vraćamo i onda skrećemo dolje desno opet. Prema se u Žukalji. Žukalji, tak nešto. Evo, pa idemo sad po ovom ravnom dijelu. Spuštamo se i dalje. I posljednji pogled prije nego stignemo dolje do automobila. Automobil je negdje dolje gdje je livada. Nadam se da će se nešto vidjeti ovdje između drveća, teško je s kamerom između drveća snimiti. I se fokusira na ovo blizu drveće, a ne dolje na daljinu, na more, na otok Krk, Kvarnerski zaljev i to. Znači teško je. Ali evo, to je posljednji pogled i sljedeća postaja, automobil i stigli smo. I dalje se evo još spuštamo. Evo još jedan pogled. Desno se vidi Velebit i naselja uz prema rijeci Novi Vinodolski i Crikvenica. To je najbolje što možemo snimiti ovdje. Evo, tu se malo vide i vjetrenjače. Idemo dalje, spuštamo se. Vraćamo se ovim drugim putem i mislio sam da ćemo do automobila stići. Ali evo, ima ovim putem malo to drukčije izgleda. Pa imamo još ruševine, vidite, i ostatke neke kamene kuće. Evo, tu su nekad, znači, živjeli ljudi u šumi. Evo, sad idemo malo drugim putem.
Ovdje pratimo planinarski oznak. A trebali bi doći na isto mjesto. Vidite oznaku na drvetu. Možda naiđemo na nešto još također zanimljivo. Evo sad idemo drugim putem, ne onim kojim smo išli gore. Tako da drugačije izgleda. Drugačije se stvari nalaze pokraj puta. Evo jedan zid od kamena. Tamo čini se i livada. Prolazimo pokraj zidova, između dva zida. Evo livade. Ovo je ko na hrvatskim otocima. Pa idemo dalje. I još jedna livada. Evo je suhozid i ovdje je čak nečija njiva, polje, neko čak obrađuje. A tu negdje bi mi sad trebali ići lijevo, ali ne znam da li ću pronaći put. Sve je obraslo u travi. Nema niko da je prošao. I onda je teško pronaći put. A na karti imam oznaku da ovdje moramo lijevo. Na ruti. Možda je ovo neki putić. Evo vidit ćemo. Možda tu unutra. Ništa, idemo probati ovuda. I evo nas, stigli smo, vidite već moj automobil. Tu dolje smo se parkirali. Evo ga. Jadićeva plan, vrh obiđen. Nije baš najbolji put, bolje da smo išli tamo malo okolo. Ovdje vam je gore dosta zaraslo, vidi se da ljudi ne idu tim putem. Ali uspjeli smo. Evo, tu je sad auto. Pa ćemo kao inače, evo ga ovako. Zaustavit ćemo navigaciju, ovdje u hladovini. Evo ga. Ćemo zaustaviti. I da vidimo, vrijeme hoda, 1 sat 58 minuta, vidite, 6,91 km, 3,5 km na sat. Profil uspona, 390 metara gore i vjerojatno isto toliko dolje, evo vidite. Pa gotovo cijelo vrijeme se penjamo. Evo ga. Znači, vrh Jadićeva plan obiđen. Evo ga. Sad, kao inače, ako vam je video bio zanimljiv, koristan, ako ste uživali u onoj prašumi gore kod vrha, lajkajte ovaj video, pretplatite se, podijelite možda s nekim prijateljem ko voli prirodu, možda planinarem, pogledajte još neki od mojih videa iz serijala Svi hrvatski vrhovi, u kojem ja obilazim sve hrvatske vrhove iz hrvatske planinarske obilaznice. Znači, možete još vidjeti, imate cijelu playlistu na mojem YouTube kanalu, pa samo gledajte sve koje smo do sad obišli. Ako ste u mogućnosti, možete i donirati koju kunu, euro, dolar, bilo šta, dolje vam je opis. U opisu videa vam je link. Puno bi mi značilo jer ja skupljam fond za Južnu Hrvatsku, znači da bi obišao sve hrvatske vrhove u hrvatskoj planinarskoj obilaznici, moramo obići i Dalmaciju, Južno Dalmatinske otoke, Dinaru, Biokovo, a ja sam iz Hrvatskog Zagorja, tako da sve moram platiti, put, smještaj, hranu, gorivo, trajekte, sve moram platiti. Pa ako ste u mogućnosti, donirajte koji euro, dolje ispod vam je link u opisu videa.
Evo, još jednom, to bi bilo to za danas. Idemo sad tu do automobila da vidite malo selo Žukalji. Žuklji, tako nešto. Evo, tu su već kuće. I to će biti to za danas. Evo ga. Sad ću vam pokazati. Tu smo se, vidite, mi parkirali kod ovih kuća. Žukalj. Evo ga. Evo. I to je to za danas. Pozdrav!